Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobro došli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti Mladena Pavića, državnog tajnika Ministarstva poljoprivrede. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepo na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. Sabor je raspušten, nova politička borba je definitivno krenula. Imamo i točan datum izbora, 17.4. Pa evo, vaš komentar. Pa tako je, evo, dakle, zastor na rad 10. saziva Sabora je spušten. Dakle, kreće novo pozicioniranje, nova borba za nove mandate. I evo, očekivali se i taj datum izbora. Danas smo ga i saznali. Tako da, kampanja će biti kratka, izbori će biti puno prije, ja vjerujem, nego što su mnogi mislili. Pogotovo je malo neobičan ovaj datum kojeg nikad do sad nismo imali. Ne datum u smislu datuma, nego datum koji pada u sred tjedna. Dakle, srijeda će biti i neradni dan. Tako da, evo, ja vjerujem da je, što se pogotovo tiče HDZ-a, smo bili uvijek spremni na izbore, to smo dugo vremena govorili, ali vjerujem da dakle, taj datum neće utjecati na puno toga u odnosu na sve ono što je, koja su postignuća svih ovih godina u ova dva zaredna uzastopna mandata. Tako da, evo, na izbore što prije imamo te izbore. Krije li se nešto posebno iza tog datuma, sredina tjedna, to ćemo još vidjeti. Pa da, i gledateljima, evo, i čitali smo, evo, i danas i komentare na društvenim mrežama i na portalima. Neradni dan odjednom, to je zapravo sve onako iznenadilo. Baš taj datum. Pa je, svi su licitirali sa ova četiri datuma koja su bile na raspolaganju, obzirom da su izbori uvijek bili u nedjelju. Ali ponavljam, kažem, manje je bitno sad koji je to dan, bitno je da su izbori, evo, i što prije i da, ovaj, da se nastavi sa radom na svim onim projektima koje je vlada započela, da što prije i nastavi. Ali evo, ipak vratimo se na ono što vi zapravo jeste. Vi ste državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Pa evo, što se konkretno i trenutno događa sa poljoprivredom u Republici Hrvatskoj? Je li ona pojačana? Što se tu treba događati po vama, evo, i u konačnici nova vlada Republike Hrvatske? Koje mjere još konkretno treba i poduzeti u narednom periodu? Što se treba još provesti? Pa da, dakle, ja bih rekao od samog ulaska u Europsku uniju da je poljoprivreda jedna, dakle, to je na kraju krajeva gospodarska djelatnost. Nije to više ona poljoprivreda od predratnih godina ili poratnih godina. Poljoprivreda je danas itekako ozbiljno poduzetništvo u Hrvatskoj. Ja ću samo dati jedan okvir. Primjerice, prije ulaska u Europsku uniju poljoprivredni proračun je bio oko 3 milijarde 800 kuna godišnje. On je danas godišnje na preko 8 milijardi kuna. Dakle, to je jedan samo okvir da vidimo. Konkretni brojevi. Da, tako, da. Dakle, konkretne brojke da vidite da naši gledatelji mogu razumjeti bolje. Dakle, prije ulaska u Europsku uniju i nakon ulaska u Europsku uniju. Dakle, više nego udvostručena financijska davanja, financijske potpore za brojne sektore naše poljoprivrede. Također, svih ovih godina poljoprivreda doista ojačavala, koliko god u nekim stvarima ne stojimo dobro u odnosu na samodostatnost pojedinih proizvodnji, ali doista brojnim mjerama, pogotovo iz mjera ruralnog razvoja, je poljoprivreda značajno ojačala, podigla se vrijednost poljoprivredne proizvodnje. Evo, ja ću reći samo u vrijednost poljoprivredne proizvodnje u odnosu 23. 22. je milijarda i 100 milijuna kuna veća vrijednost poljoprivredne proizvodnje, da kako tu treba odbiti jedan dio inflacije. Ali svakako poljoprivreda je zadnjih godina postala itekako značajna poljoprivredna grana. Ako dodate primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, ako dodate ovaj prehrambeni sektor koji je praktički neodvojiv, onda možete slobodno reći da je, dakle, poljoprivredno prehrambeni sektor jedan od najvitalnijih dijelova gospodarstva, koliko god to možda zvučalo nelogično. Ali često se gura ona priča u javnosti, posebno to i gledatelji često misle, pa mi ne obrađujemo sve, puno je zapuštenih oranica i tako dalje, ali pa nije to baš tako da je tu nešto sad pretjerano puno zapuštenih oranica. Mislim, mi imamo oranice, imamo pašnjake koji moraju biti takvi kakvi jesu. A često ljudi valjda misle, ako je nešto pašnjak, da se tamo nešto treba. Tako je, to je percepcija kad se nekud vozite prema Slavoniji ili prema Dalmaciji. Upravo to je percepcija kad vidite pašnjak koji ima svoju pašnjačku funkciju u napasivanju, onda ljudi misle da je to neobrađeno. Otprilike vam je u Hrvatskoj 1/3 zemljišta je u državnom vlasništvu, 2/3 su u privatnom vlasništvu, kada pričamo o poljoprivrednom zemljištu. Dakle, i kad imate taj podatak,
Ja vjerujem da državnog zemljišta, evo, iole ozbiljnija površina da nije obrađena. Dakle, definitivno, što se tiče privatnog vlasništva, ono je i ustavom zaštićeno, vi ne možete nikog natjerati da nešto ore, da nešto sije, da se bavi nekakvom proizvodnjom. Dakle, privatno vlasništvo je ustavom zaštićeno. Poljoprivredno zemljište, ova trećina što je u državnom vlasništvu, doista i sami ste svjedoci bolje od mene ovdje na području Slavonije, koliki je interes kad su negdje natječaji, kad su natječaji u pitanju, koliki je interes OPG-ovaca, poljoprivrednih proizvođača. Prema jedinicama lokalne samouprave, naravno, pogotovo tu već načelnici nekada znaju i biti ljuti kako sada ne možemo zadovoljiti od svih potrebe. Tako je. Evo, ja bih još rekao jednu brojku kad pričamo o uvozu i izvozu općenito u Hrvatsku. Evo. Dakle, od 100 eura vrijednosti kompletnog uvoza u Hrvatsku na poljoprivredu otpada 11,9 eura. Dakle, nama je, kad spomenete ovako, kad pričate s ljudima, uvoz, svima je prvo poljoprivreda na prvom mjestu, sasvim sigurno. Dakle, od 100 eura, 11,9 eura se odnosi na uvoz poljoprivrede. Dakle, nama je poljoprivreda itekako važna grana, strateška grana, i svih ovih godina je vlada, dakle, doista poticajnim mjerama, što u ostalom pokazuju rezultati, moglo bi se nabrati do u nedogled postignuća i pozitivnih koraci, koji, jasno, ima i negativnih koraka, niko ne bježi od toga da nema ni negativnog utjecaja. Da, jedan od tih negativnih je definitivno, ali evo, i vlada je u konačnici upravo zbog te negativnosti, pretpostavljam, i donijela odluku o donošenju programa razvoja sektora mljekarstva u Republici Hrvatskoj za razdoblje do 2030. i akcijskog plana za provedbu programa razvoja sektora mljekarstva u RH do 2025. godine. Pohvalno, ali po pitanju proizvodnje mlijeka mi ne pokrivamo ni naše vlastite potrebe. To je jedan od tih definitivno loših stvari koje ni ova vlada nije uspjela riješiti. Pa poljoprivreda nije lagan posao. Dakle, to je doista zahtjevan posao. Bilo koji oblik poljoprivrede je zahtjevan posao, a mljekarstvo ponaosob. Dakle, mljekarstvo je jedna djelatnost gdje nemate ni petka ni sveca, što bi narod rekao, gdje morate svako jutro, svaku večer biti na mužni, gdje morate tokom godine pripremati hranu. Dakle, to je vrlo, vrlo intenzivan posao, vrlo nezahvalan posao. Nama se proizvodnja mlijeka počela urušavati negdje 2011. 2012. i to rapidno. Mi smo tada sa nekakvih 750 miliona litara proizvodnje mlijeka danas značajno pali u samoj proizvodnji mlijeka. I stoga je donesen ovaj akcijski plan. Mi ćemo, evo, drugi tjedan, već od ponedjeljka će krenuti određene kampanje i predstavljanje akcijskog programa za podizanje proizvodnje mlijeka i podizanje mliječnih goveda u cilju proizvodnje. Dakle, vrlo zahtjevna proizvodnja na koju ćemo uložiti značajna sredstva u nadolazećem periodu. Cilj je barem za 10% u nekom kraćem periodu povećati i proizvodnju i povećati broj mliječnih grla. Interes doista postoji. Također treba reći da u tom sektoru bilježimo i značajan porast mladih koji bi se bavili tom proizvodnjom. Uz sve one potpore koje mladi mogu ostvariti i do 50.000 eura za neke druge mjere, samo zato što su ispod 40 godina. Kad pričamo o mladima u poljoprivredi, ja bih rekao da je posljednjih godina postignut značajan napredak u strukturi poljoprivrednika. Dakle, sve veći stupanj obrazovanih poljoprivrednika ili poljoprivrednika, ako ćemo gledati detaljnije, recimo Osječko-baranjska županija je na blizu 60% svih poljoprivrednika koji imaju barem srednju školu. Dakle, značajno se mijenja i obrazovna struktura. Ljudi prate. Ili jedno vrijeme, ja sjećam, i dok sam bio mlađi, bilo je zapravo i nepopularno baviti se poljoprivredom. Tu su se koristili pogrdni nazivi, onaj taj seljak, joj vidi ga. Pa su čak i neki roditelji poljoprivrednici rekli, joj dijete, makni se ti od toga, nemoj ti se baviti s tim, upravo nemoj se tako baviti sa zemljom. Mislite li zapravo da upravo sada već neki počinju shvaćati da to nije sramota raditi, da je to jedan častan posao? I treba li zapravo i u nekom periodu i sljedeće vlade raditi možda i nekakve kampanje? Mladi, vratite se na selo, vratite se gdje su vaši korijeni, bavite se poljoprivredom. Upravo tako. Dakle, nekad je ovo što ste rekli bilo, ako nećeš ići u školu, ići ćeš na poljoprivredu. Uh-huh. To više manje svi znamo da smo to prolazili. Ako nećeš u školu, čekate motika i slično. Dakle, evo, ja bih rekao da je kroz ovaj program, kroz program Slavonija, Baranja, Srijem, u ovih 5 slavonskih županija 1200 OPG-ova više
mladih. Dakle, nije to da su njih svih 1200 da su novi. Dio je naslijedio od očeva svoje farme i poljoprivredne proizvodnje. Dio je novih. Dakle, značajno se povećao broj mladih u poljoprivredi, a u tomu pogotovo prednjači Osječko-baranjska županija i nama je i cilj do 2027. godine udio mladih u poljoprivredi dostići na 20%. Osječka županija, Osječko-baranjska županija je praktički to već gotovo i postigla. Od prije nekih 6-7 godina udio mladih u poljoprivredi u ovoj županiji je bio 14,4%. Danas je u Osječko-baranjskoj županiji udio mladih u poljoprivredi 19,6%. Dakle, gotovo postignut cilj. Nadam se da će se to preslikati i na druge županije, posebno evo i na Dalmaciju i što se tiče naravno i maslina i mandarina. Imamo i krasne naše proizvođače dolje koje trebamo spomenuti ovom prigodom. Upravo to. Da. Osjeti se taj trend kod mladih, dakle i evo i digitalizacija. Imali smo nedavno predstavljanje jednog projekta ovdje u Strizivojni, dakle vezano je i uz mlade obitelji i uz digitalizaciju, pametna sela, dakle sva ona rješenja za koja smo donedavno mislili da poljoprivrede neće koristiti, se praktički uvode i inovacije. Tako da doista postoji taj interes mladih. Evo, Osječko-baranjska županija, vjerujem da će do 27. što je bio cilj doći do 20%, da će ga sasvim sigurno debelo premašiti, jer mladi sve više vide interes u bavljenju poljoprivredom. Jasno, današnjim uvjetima globalizacije to možda na neki način teže nego onda, ali svako vrijeme nosi svoje neke terete, svoje breme i globalno tržište i svjetske cijene, svjetski trendovi, vremenske neprilike. Svi volimo reći da je poljoprivreda proizvodnja pod otvorenim nebom. Dakle, postoje brojna rješenja i za takve stvari, tako da ja vjerujem da I voćari se sada brinu, već su počele cvjetati voćke, naravno, hoće li doći mraz, hoće li biti mraz, ako dođe mraz, jao si ga nama. A evo, to je, nažalost, tako vremenske prilike. Niti prošlu godinu nisu išli poljoprivrednicima na ruku, pogotovo ratarima. Rijetko koja godina da oko Uskrsa ne bude ovo što ste rekli nekakav mraz, pa onda prepolovi ili još više smanji urod voća. Kad smo spomenuli te neke utjecaje koji su se dogodili, a što je Slavonija pogotovo osjetila i ratari, to je bila 23. godina koja je meteorološki bila izuzetno nepovoljna, a pored toga se dogodio i poremećaj na tržištima vezano za uvoz žitarica iz Ukrajine, što je, evo, pogotovo ovdje u Osječko-baranjskoj županiji i Vukovarsko-srijemskoj, doista ratare dovelo u jednu vrlo tešku situaciju. Da, duplo manje su dobivali za žito. Gotovo dvostruko je cijena bila niža. A cijena materijala, repromaterijala je otišla praktički gore. Upravo to. Evo, dakle, to su ti neki poremećaji i upravo vlada i služi da onda intervenira u tim situacijama. Intervenirali smo i kod nabavke mineralnog gnojiva. Ono što bi posebno ovdje izdvojio, to će ratare sigurno zanimati. To je program potpore uslijed narušene proizvodnje u ratarstvu. Mi smo, pored onih redovitih poticaja koje smo platili, a cijena, ovo što smo rekli, je značajno pala, poremetilo se evropsko tržište. Naime, Zato zapravo seljaci sad i prosjeduju onda u Europi, ili? Pa dijelom i zbog toga. Dijelom i zbog zelenih mjera, dijelom zbog administrativnih opterećenja. Ja bih rekao u jednom dijelu i s pravom. Ali ono što je specifičnost kod nas, da je recimo velik udio uvoza tih ukrajinskih žitarica bio u Italiji. A Italija je nama bila glavno tržište. Dakle, došlo je tamo i do zasićenja količinama, a i do značajnog pada cijene. Ono što bi ovdje izdvojio, da smo već isplatili ratarima 10 milijuna eura za prvih 30 hektara u ratarskoj proizvodnji. Dakle, to je na onaj potporu od 160 eura redovitu. To je bilo još 62,5 eura za prvih 30 hektara proizvodnje i tih prvih 30 hektara praktički je obuhvaćeno 96% ratara. Prije nekoliko dana, dakle u 11. ožujka, prije 4 dana, Evropska komisija nam je odobrila dodatna sredstva upravo kao pomoć ratarima i mi ćemo isplatiti sad oko Uskrsa dodatnih nešto preko 5 milijuna eura ratarima, a drugih 5 milijuna u 25. Dakle, upravo zbog ovog poremećaja iz 23. Zasigurno će i ratari koji slušaju emisiju biti sretni. Da će ovo ratarima biti na neki način i umirujuća situacija, pogotovo što će ovih 5 milijuna eura sad biti plaćeno i pred ovu proljetnu sjetvu kao dodatan
besplatna pomoć baš u vrijeme kad će im trebati taj novac. Dakle, mi proizvodimo zapravo kukuruz, ječam, zob, pšenica. Proizvodimo je više nego što nam je potrebno za naše vlastite potrebe. Naravno, spomenuli ste tu Italiju u istinu. I to je zanimljivo za spomenuti da se upravo od naše pšenice radi ona vrhunska talijanska tjestenina. Nije li nama to zapravo na neki način i pokazatelj da bi mi trebali u periodu koji je pred nama više razvijati upravo tu proizvodnju pa da i mi pravimo tjesteninu u Hrvatskoj, a ne da se od našeg, moramo reći, vrhunskog žita radi vrhunska talijanska tjestenina koja se onda prodaje po stvarno visokim cijenama? Pa ovo što ste rekli da proizvodimo više nego što nam je potrebno. Dakle, što se tiče pšenice, ona je gotovo dvostruko veća proizvodnja od naših potreba. I naravno da onda poljoprivrednici, od kojih su neki postali, pored toga što su proizvođači, postali su i trgovci, jer naprosto takve količine ne žele prepustiti posrednike, ono što oni vole reći, neko ko će ih ucjenjivati cijenom, pa naprosto je to tako. Dakle, ja vjerujem u poljoprivredi da su mnogi poticaj izuzetno stimulativni za bavljenje određene proizvodnje. Sad kad usporedite proizvodnju mlijeka ili ratarstvo, to je neusporedivo. Dakle, vi po nekakvim ekonomskim kalkulacijama godišnje na jednom hektaru pšenice vam je neki otprilike 17 sati posla. To kaže agroekonomska struka, za razliku od mljekarstva gdje ste vi svako jutro, svaku večer. Tako da su neki naprosto se opredijelili za taj oblik proizvodnje usprkos rizicima koje nosi, evo, ovo što se dogodilo i s energentima, i zaštitnim sredstvima, i meteorološko lošoj godini. Dakle, doista 23. je bila za ratare izuzetno nepovoljna godina. Dakle, svi ti potpore su, kažem, stimulativne. Opet sve zavisi tko se od poljoprivrednika odredi za koju proizvodnju sukladno njegovim i kapacitetima, potencijalima, poljoprivrednim površinama, znanju i svojoj viziji vlastitog razvoja i života od poljoprivrede. Ali na isti način puno puta se spominje što to može politika, što to može vlada učiniti za mene, ali i što mi mali građani možemo učiniti upravo za te poljoprivrednike, poljoprivrednu proizvodnju. Nisam se libio puno puta reći javno kupujmo hrvatsko. Ne u nekakvoj zločestoj namjeri narušavanja bilo kakve tržišne ekonomije, nego jednostavno da i naši zapravo kupci trebaju gledati da kupuju hrvatske proizvode. Pa ja vjerujem da je to poprilično, ovo što kažete, bile su dugo godina te akcije i prije ulaska u Europsku uniju kupujemo Hrvatsko, bile su te promotivne akcije. Ja vjerujem, ali mislim, naprosto je to tako. Potrošač uvijek gleda onako ipak koji cent, nešto jeftinije. Mislim, sve je to normalno, ali naši poljoprivredno-prehrambeni proizvodi su izuzetno kvalitetni, izuzetno sigurni, dakle uvodeći sve one mjere koje smo poduzimali, što je zapravo u cilju zaštite potrošača. Jer dakle, vi u Hrvatskoj niste imali, ja se ne mogu sjetiti, godinama bilo kakav incident s nekom hranom. A za razliku od nekih evropskih zemalja za koje bi se iznenadili, malo je nekakva afera u nekakvoj proizvodnji, bilo u sektoru mesa, bilo u nekom drugom sektoru. Dakle, hrvatski proizvodi su izuzetno kvalitetni i izuzetno sigurni. Gledali smo vas do duše i u proteklo vrijeme, posebno kada smo imali ovu priču nesretne afričke svinjske kuge. Naime, vi ste doktor veterinarske medicine. Niste nepoznato ime poljoprivrednicima kao i novinarima koji u prvom redu prate agrarni sektor. Jeste i sami zapravo svoje početke karijere započeli u medijima. I kada biste vi dali sada odgovor, ne kao državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede, nego kao doktor veterine, zapravo, je li bilo dovoljno sluha za naše svinjogojice? Jesu li one lešine u cestu koje smo gledali i u medijima bile nešto što je trebalo nekako možda bolje, kvalitetnije riješiti? Pa da, dakle, gledano sa stručne strane, ja bih doista pohvalio kompletnu veterinarsku struku u Republici Hrvatskoj i zahvalio se mnogima na akciji provođenja i suzbijanja afričke svinjske kuge. Nažalost, u Hrvatskoj je došlo i do pada broja stoke, pa se broj veterinara, veliki broj veterinara se preorijentirao i na malu praksu. Ali ono što su veterinari prošli proteklo ljeto je doista bilo nadljudskim naporima.
dakle, raditi. Dolazili su u ispomoć ovdje na područje Vukovarsko-srijemske županije prvenstveno iz 51 stanice, veterinarske stanice iz ostatka Hrvatske. Dakle, to samo govori koliko je veterinara u tom trenutku trebalo. Bilo su 202 veterinara i veterinarska tehničara tokom ljeta su ovdje radili. Ovo što se dogodilo s tim slikama, dakle, ja se neću libiti i reći da je to bilo u političke svrhe. Dakle, to je potpuno insceniran događaj koji je namjerno napravljen. Namjerno je došlo do toga, usprkos i činjenici da kamion u to dvorište nije ni mogao ući. Dakle, kamion ovlaštenog koncesionara koji su također cijelo ljeto diljem Slavonije skupljali lešine i radili danonoćno. Slučaj kojeg spominjete je slučaj koji je bio iskorišten u političke svrhe. Dakle, čovjek je namjerno izvukao svinje prije nego što je kamion došao, to poslikao i pustio medijima. Evo, ja se ne libim to reći jer je to doista tako bilo, jer su bili kolege veterinari tamo koji su svjedočili tom događaju. Naravno, moramo biti svjesni da su ipak neki seljaci bili povrijeđeni, svaka čast svinjogojcima, ali poput farmi krava i sami svinjogojci moraju voditi briku, a vi najbolje to i znate u konačnici kao doktor veterine, koliko to živo biće traži. Možda su neki upravo i zbog tih osjećaja, otići će moje blago, jednostavno reagirali kako su reagirali. Naravno, nije lako doći čovjeku i reći ja vam moram eutanazirati 5, 15 ili 50 koliko god su imali. Dakle, nije to lagano. Bilo je mučnih situacija, ali doista je to takva bolest. Dakle, bolest neki su doslovce genetski gledali kakva će biti svinja, imali su sva legla, sada stvarno ti ljudi nemaju ništa. Nažalost, na sreću nama nisu stradala ovo što kažete nekakva genetske jezgre. Mm-hmm. Nama su stradali u 1124 gospodarstva na području ove tri županije. Na sreću u Osječkoj županiji svega 15 gospodarstava u području Semeljaca. Mm-hmm. Vlada je reagirala apsolutno istog trenutka kad se bolest dogodila u smislu naknade štete za afričku svinjsku kugu i do sad su gotovo svi isplaćeni. Ostalo još nekoliko situacija koje nisu u potpunosti jasne. Znači, plaćeno je do sada nekih 19 miliona eura samo na ime ovih eutanazija. Već su počele isplate zbog gubitka koje ljudi imaju zbog nemogućnosti držanja svinja u onom periodu od kad su im se bolest dogodila. Dakle, i još ovim mjerama koje smo predvidjeli tokom ove godine, 42 miliona eura je predviđeno za oporavak ovog sektora na području zaražen, dakle na području gdje se bolest dogodila. Zanimljiv je i podatak da odmah od početka afričke svinjske kuge da smo praktički preko noći odjednom imali 150 tisuća svinja više. Znači, nisu bile prijavljene? Dakle, svinje nisu bile evidentirane. Nisu bile evidentirane. Ja bih čak tu stavio prvenstveno odgovornost države zašto nisu bile evidentirane. Ne toliko na vlasnicima svinja. Naime, svi oni svinjogojci koji se bavi proizvodnjom svinja dužan je jednom mjesečno unositi promjene brojnog stanja. Dakle, bilo da je došlo do prašenja ili prodaje svinja, morate jednom mjesečno unositi podatke, a svi oni svinjogojci koji nisu bili u sustavu potpora, a imali su nekakve proizvodnje, oni su samo jednom godišnje imali obvezu unositi promjenu brojnog stanja i to u 12. mjesecu praktički kad već krenu kolinja. Pa onda... Nije li to zapravo i opasno? Jer u konačnici mi kupujemo to meso, naravno mi svi koji živimo u ovom području i volimo pojesti domaću kobasicu, domaću slaninu. Pitanje je li se to meso onda kasnije pregledavalo prilikom klanja? Meso se pregledavalo, dakle, pričam samo o obvezi evidentirana brojnog stanja. Jedino je to, evo ja opet kažem, tu prvenstveno prozivam državu i nas u ministarstvu da nismo samo ovo vrijeme, ne znam koliko ranije, da uveli neku obvezu prijave. Mi smo to sad napravili nakon ove pojave afričke svinjske kuge koja je osvijestila mnoge i struku je osvijestila i same vlasnike je osvijestila. Danas vam je potpuno drukčija situacija pristupu uopće proizvodnje svinja nego li to što je bilo... Da, ali propadanje svinjogojstva traje već desetljećima. Nije to priča od jučer. Imali smo i više mesnih kombinata. U konačnici, evo pogledamo Baranju, sjetimo se nekadašnjih mesnog kombinata koji bi uistinu bio respektabilan. I to je problem koji traje desetljećima. Što mi zapravo tu još možemo napraviti i kao država, i kao društvo, i kao politika, da se barem taj trend propadanja, koji je očito i na području cijele Republike Hrvatske već desetljećima prisutan,
zaustavi? Pa ovo, dakle, ove brojke svinja prije i poslije afričke svinjske kuge govore u prilogu ovom trženju među obitelji, među prijateljima. Dakle, to su neke brojke koje se ne uvrštavaju u nekakvu samodostatnost. One nisu dio službene statistike. U svinjogojstvu je samodostatnost nekih 65% otprilike, kad pričamo o domaćoj, evidentiranoj domaćoj proizvodnji i potrebama. To su, dakle, brojke iz statistike. Međutim, ove brojke koje su nam preko noći otišle na 150.000 svinja više govore upravo u prilog, nije to sivo tržište, nije to nikakva siva zona, ali naprosto te brojke nisu u sustavu evidencija kako bi onda popravile. Jel, bitno nam je svima da nam je domaća proizvodnja što veća, a to iskazujemo kroz statističke kanale. Dakle, evo, to je otprilike sigurno 15%, možda i 20% je veća samodostatnost iz ovakvog načina uzgoja kao što imamo kod nas u Hrvatskoj. Dakle, proizvodite... Onda očito i pojedemo više svinja. Upravo to. Dakle, i potrošnja je sigurno veća. Imate 7-8 svinja, 2-3 ostavite za sebe, 5 prodate susjedu, prijatelju ili... Dakle, to su neke brojke koje ne ulaze u statistike. I takvi smo sasvim sigurno i u nekim drugim proizvodnjama gdje se ljudi bave poljoprivredom, gdje nisu u nekakvom sustavu potpora, imaju nekakve značajne proizvodnje, gdje ostvaruju samo potporu dohotku, gdje im poljoprivreda nije nekakva primarna djelatnost. Dakle, evo, recimo, to je primjer svinjogojstva koji se očito preko noći pokazao kao takav. I kad je svinjogojstvo u pitanju, značajna sredstva su uložena i u podizanje biosigurnosti. Ono što mogu ovdje najaviti je da ćemo do kraja ožujka ili početak travnja izići sa tipskim objektima za one za male proizvođače i nekakve srednje, gdje ćemo te tipskim objektima na neki način osigurati održavanje visokih biosigurnosnih mjera. Jasno da je na čovjeku i vlasniku i provođenje biosigurnosti i afrička svinjska kuga se praktički u svim zemljama gdje se pojavila se već i iduće godine. Dakle, bilo bi dobro da nas mimoiđe ove godine, ali evo, već u Grčkoj je krenuo taj nekakav drugi val. Intenziviranjem sad i proljetnih radova, jer virus je sigurno i na polju, virus je i u lovištima. Mi, na sreću, nemamo novih slučajeva od prošle godine, od 11. mjeseca u domaćih svinja, ali imamo u divljih svinja, u lovištima, primjerice, uglavnom je to praktički sve u Spačvi, 27 pozitivnih svinja od nove godine imamo u populaciji divljih životinja. Dakle, ljudi će krenuti na polja, intenzivirat će se radovi, krenut će se veća fluktuacija ljudi. Nažalost, naše susjedstvo ne stoji dobro, prvenstveno tu mislim na Srbiju i na Bosnu i Hercegovinu, odakle je vjerojatno i došao i prvi slučaj. Tako da, značajna sredstva su izdvojena, struka je dala maksimum. Ja vjerujem da ako se i pojavi drugi val, da on neće biti niti blizu u onom obliku kakav je bio prošle godine. I kod struke, studij veterine je uistinu težak studij. A danas, i to su spomenuli neki gledatelji u kontakt emisijama koje također vodim, da mnogi veterinari ne bi imali posla da nema kućnih ljubimaca. Tako je. Tako je. Kako potaknuti i motivirati naše sugrađane da kao i naši stari imaju koke, piliće, patke, zeke? Jer odjednom u javnosti, nije to baš odjednom, to traje već isto dugi niz godina, svi govore ne isplati se, ne isplati se, ne isplati se. Pa evo, što mi tu zapravo možemo napraviti? A uz to sve bih opet dodao da i oni vrtovi iliti od milja zvane bašte, isto je, svih je manji broj. Mi danas imamo niz sela, prolazimo, vidimo vrhunski, prekrasno uređene travnjake, vidimo nekakvo bilje kojemu mjesto realno nije na području kontinentalne Hrvatske. I onda, eto, bolje otići tamo. Mislim, što tu možemo napraviti? Ovo kad ste spomenuli veterinarsku struku, ja bih tu dodao i agronomsku struku koja polako postaje deficitarna u Hrvatskoj. Dakle, sve manje ljudi. Veterina je studij koji traje 6 godina. Sad zamislite neko ko ima nekakve svoje planove u poljoprivredi, hoće li biti veterinar pa ići 6 godina studirati da bi, recimo, nastavio sa nekakvom stočarskom proizvodnjom, ako je u pitanju, recimo, takva kombinacija. Nažalost, je sve veći broj veterinara koji, dakle, su se omakli od poljoprivrede, ovo što ste rekli, prema kućnim ljubimcima, prema gradovima. Mi danas u Hrvatskoj imamo 1200 i nešto veterinara, što u praksi, što u institucijama.
Otprilike od 1200 polovica je u maloj praksi. Dakle, polovica veterinara je u gradovima koja živi od kućnih ljubimaca, a ova druga polovica je u funkciji OPG-ova, u funkciji poljoprivredne proizvodnje, na usluzi našim poljoprivrednicima. I doista je njihov broj se smanjio. Mi ćemo vjerojatno u suradnji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja uvesti i stipendije za studiranje, dakle državne, Ministarstvo poljoprivrede, uvesti državne stipendije i za studij veterinarske medicine, a vjerujem i za studij agronomije, jer kažem i agronomije, osjeti se nedostatak i agronomske struke na terenu. Kad ste spomenuli ove vrtove i proizvodnju, ne isplati se. I trgovački centri su nas poprilično onako razmazili, promijenili sve navike potrošača. Vi danas ove zelene tržnice, takozvane pijace, peškarije, kako god, sve manju ulogu imaju u sustavu trženja hranom. Vi danas dođete u trgovački centar, kupite salatu koju doma samo začinite. Dakle, niste trebali ni oprati, a kamoli proizvesti. Da, ali ja sam se šokirao što određene sorte salate doslovce su u nekakvim stiropornim pliticama, ispod je voda i ta salata zemlja nije vidjela. Dakle, evo, trgovina je razmazila potrošače, promijenila je navike potrošačima. Vi danas u trgovini imate praktički sve smrznuto na 10 minuta, u pećnici je nešto spremno, imate oprano, servirano salatu. Praktički, evo, na takav način privikavaju potrošače na kupnju proizvoda. Struktura trženja se promijenila, dakle danas je trgovački centar istovremeno i tržnica i pijaca, ne samo trgovina. Sve manje takvih koji su orijentirani na proizvodnju koju sami plasiraju preko tržnica. Naprosto je to tako. Evo, to ja je nešto se nadam da ćemo, evo, zahvaljujući današnjoj emisiji, upravo evo, i motivirati sve one koji imaju nekakav vrt iza kuće da se opet, evo, da nešto, makar tikvice, papriku, rajčicu posade, to je posiju u svome dvorištu i da uživaju u plodovima svoga truda. Ali zemlja je odstojala, što se često voli reći kod poljoprivrednika, da je dobro da nekada zemlja i odmori. Da zemlja malo odmori, da se ne koriste pesticide. Mi tu, ja bih rekao, poprilično dobro stojimo danas i sa ekološkom proizvodnjom koja značajno raste, sa konvencionalnom proizvodnjom koja sasvim sigurno pripadamo, na sreću ili nažalost, teško je to sad odvagati, na sreću ili nažalost, gdje nije korišteno previše ni pesticida ni umjetnih gnojiva, tako da što se toga tiče mi smo doista, možemo reći da zadovoljavamo, pogotovo dakle kad gledamo sa stava potrošača, da doista tu dobro stojimo. Ali ipak po pitanju svih tih tema, vi ste naime dugo u politici, također ste i bili u novinarstvu i jako dobro znate koliko je geostrateških interesa, prvenstveno drugih zemalja, vezano za naš teritorij. To možemo reći slobodno istočne Hrvatske. S jedne strane imamo Srbiju koja uvijek polaže prava na određeni dio hrvatskog teritorija, s druge strane imamo Mađarsku koji opet nešto drugo govore. Kako mi zapravo u ovoj cijeloj priči i poljoprivrednih zemljišta čuvamo našu zemlju? Da ta zemlja zapravo ostane u našim rukama, a ne da nam sve pokupuju stranci. Imamo li nekakav mogućnost boljeg čuvanja? Znamo i za ovo mogućnost da kupuju i drugi po Hrvatskoj, što čine naravno. Što je nama tu preostalo? Pa, poljoprivreda je dakle strateška grana u Hrvatskoj. Poljoprivredno zemljište je na neki način strateški resurs za poljoprivrednu proizvodnju. Dakle, to je resurs kojeg niko ne može kupiti i odnijeti. Naravno, ovo što se događa pod okriljem i globalizacije, treba isto tako reći da su brojne naše tvrtke otišle van granica Hrvatske. Dakle, prvenstveno prije našeg ulaska u Europsku uniju, brojne tvrtke su napravile iskorak, otišle su u zemlje koje recimo nisu u Europskoj uniji kako bi pokrili tržište CEFTA-e. Brojne naše tvrtke su kupile poljoprivredne i kombinate, prehrambene firme po Bosni i Hercegovini. U Srbiji imate otprilike 50-60 naših tvrtki u hrvatskom vlasništvu. Dakle, i značajnih proizvodnji od uljarica, žitarica i svega ostaloga. Ono što se takav primjer u Hrvatskoj još uvijek nemamo. Ovo što nešto imamo, to je dakle došlo do privatnih prodaja. I ovo je bilo dobrim dijelom privatno. Vi nemate još uvijek primjer da je nekakav stranac dobio državno zemljište. Takvih primjera nemate. Znam da se nekakvi ima primjera, ali isključivo je riječ o biznisu, o privatnom poslu. Ja sam prodao vama, vi ste prodali meni. Dakle,
takvih primjera to nikad nećemo moći niti izbjeći, niti je potrebno. Podignu to priču, ispada kao da mi, na primjer, ništa ne kupujemo u Bosni i Hercegovini, ništa ne kupujemo u Srbiji, ali da, ima znači i naših investitora u susjednim zemljama. Dakle, te zemlje nikad neće doći do statusa da je omjer ravnopravan. Dakle, naše, ono što sam rekao u početku, poljoprivredno-prehrambena industrija je izuzetno vitalna, izuzetno konkurentna na globalnom tržištu, a dokaz tomu je dakle i iskorak prema zemljama CEFTA gdje je značajno tržište, dakle kako ne bi više iz Europske unije i Hrvatske imali određene carinske zapreke, izišli su na to tržište kao izravni proizvođači i pokrivaju to tržište iz Bosne, iz Srbije, u Makedoniji također. Dakle, taj sektor je izuzetno vitalan, izuzetno konkurentan, a ovi primjeri prodaje, to nikad nećemo moći niti spriječiti, niti je potrebno ograničavati poduzetništvo na takav način. A koliko će, evo kada sada pogledamo i ova poljoprivredna proizvodnja i sama poljoprivreda biti u nekakvom fokusu HDZ-a u nadolazećoj kampanji, to jest evo kampanja vrlo brzo i kreće. Naime, biste definitivno jedan od najprepoznatljivijih ljudi i vladajuće strukture, ali isto tako i Ministarstva poljoprivrede u Republici Hrvatskoj. I sada, hoće li HDZ stavljati naglasak upravo na tu poljoprivrednu proizvodnju, na poticanje poljoprivredne proizvodnje? Imamo li možda nekakvu ekskluzivu da ćete nam možda i sada reći što nas to očekuje i kakva obećanja nas očekuje od HDZ-a? Pa ja bih ostavio to ipak za kampanju, dakle što će biti u programu Hrvatske demokratske zajednice vezano za poljoprivredu. Ja vjerujem da svi naši, ajde ne samo gledatelji, nego gledatelji koji se bave poljoprivredom, da mogu osjetiti razliku od prije, ne znam, 7-8 godina i razliku danas odnosa vlade prema poljoprivredi. Dakle, to smo dokazali brojnim mjerama, brojnim financijskim instrumentima. Ja ću reći da evo recimo iz mjera ruralnog razvoja je u 5 slavonskih županija u proteklih 7 godina uloženo 1 milijardu eura. Dakle, 1 milijarda eura kroz različite programe ruralnog razvoja je u 5 slavonskih županija, a tu prednjači Osječko-baranjska županija sa 44%. Dakle, 440 milijuna eura samo u Osječko-baranjsku županiju iz mjera ruralnog razvoja. Naš financijski okvir je značajan i za nadolazeći period od 27. Tako je i u ribarstvu, tako je i u klasičnoj konvencionalnoj poljoprivredi. A neke stvari ćemo ipak ostaviti za predizbornu kampanju koja evo, je sve bliže. Da, ali i ta kampanja često ima i određenih nedostataka. Naravno, posebno pred kampanje čujemo i čuli smo, imali smo prigode čuti jako puno ružnih stvari. Imali smo prilike u konačnici u ovom 10. sazivu Hrvatskog sabora čuti razne stvari. Naime, evo, po pitanju vas, zanimljivo je to što ste vi izašli sa informacijom da je vama saborska zastupnica nudila, sadašnja saborska zastupnica koja to tada nije bila, 100.000 eura. O čemu se tu radi? Mislim, je li istina to što se piše, jer sad stvarno gledamo, slušamo vas, slušamo s druge strane gospođu Krišto, što je istina? Dakle, ona ne da nije demantirala, nego je ona otkrila o čemu je riječ. Taj događaj kada se dogodio, ja sam odmah rekao priča je završena. Da, ona je lobirala za jedan trgovački lanac. Ja nisam za medije rekao niti koji. Ona je u demantiranju toga rekla koji. Dakle, ona je otkrila o kojem je trgovačkom lancu riječ i nudila je 100.000 eura da joj se riješi jedna lokacija na prostoru grada Vukovara. Ponavljajući da ona radi za njih, da im je riješila već nekoliko lokacija za izgradnju nekih 5-6 centara i ona je tada nudila 100.000 eura i još je rekla ako i tamo u Vukovaru treba još nekom nešto. Dakle, to je bio događaj u 4 oka. Bilo je meni pitanje zašto ja to tad nisam prijavio nadležnim institucijama. Naprosto ja nemam dokaze, ja sam svjestan u tom trenutku bio da nemam te dokaze. Ali zato niste prijavili. Ali to je bilo... Jer ja često i govorim gledateljima da ako imaju bilo kakve indicije za bilo što, da to trebaju prijaviti. Znači, vi to niste prijavili. Svjestan činjenice da nemam dokaze tada, ali ja sam to rekao upravo, dakle, ta gospođa Vidović Krišto, jedna je od onih, ovo što ste rekli u ovom 10. sazivu Sabora, doista se komunikacija izuzetno srozala. Mi nikad do ovog saziva Sabora nismo slušali takvu komunikaciju u Saboru, takve napade, takve
ja da ne upotrebim neku težu riječ. A što vas je onda motiviralo da vi sada izađete s takvim upravo, podatkom, a ne prije? Upravo njen stav korupcija, korupcija i korupcija. Dakle, ona je uporno po vladajućoj stranci, po HDZ-u, po vladi, po premijeru, po ministrima, uporno se nabacivala blatom korupcije. Korupcija, korupcija. Sasvim sigurno je da politika je možda neke ljude odvela u korupciju, ali ona je dokaz da su neki u politiku ušli korumpirani. Dakle, ona je u to doba dok nije bila u politici imala takve metode nuđenja mita, što ja opet još jednom ponavljam da se to dogodilo. A u Saboru, kad je dobila platformu za nastup u sabornici, to je njoj bila jedina mantra, jedini njena platforma za nastup je bila korupcija, korupcija bez jednog dokaza. A mislite li da će vas tužiti zbog toga što ste iznijeli? Potpuno mi je, ja sam nju pozvao, dakle, ona nije ni jednom riječu demantirala. Ona je svo ovo vrijeme naprosto samo iskazivala izljeve bijesa u Saboru kad su joj to zastupnici spominjali. Ja sam nju neki dan pozvao na detektor laži. Dakle, ja sam je pozvao na poligraf, na detektor laži, da vidimo, dakle, tko laže. Evo, to je moj dokaz. I trebam još dodati da malo sam gledao to pravno, ovaj slučaj još uvijek nije zastario. On još uvijek nije u zastari, treba proći 20 godina za zastaru ovakvih dijela. Još uvijek institucije mogu pokrenuti postupak, a ja sam spreman se odazvati u bilo kom trenutku, svjedočiti i ponavljam još jednom, pa i detektor laži kako bi dokazao. Dakle, nisam mogao prešutjeti taj događaj u odnosu na njeno nabacivanje blatom korupcije. Evo, to je bio motiv. A vi ste išli vratim istom mjerom. To je bio događaj koji se dogodio. Ona bez ikakvih dokaza, bez ikakvog proziva i zastupnike u Saboru, i ministre, i premijera, dakle, doista nećemo više tako dalje. Zapravo po tome možemo i vidjeti da će kampanja definitivno biti dinamična, turbulentna za mnoge, ali isto nakon parlamentarnih izbora dolaze nam i izbori za Europski parlament. Gledali smo, naravno, što sam već spomenuo na početku današnje emisije, te prosvjede seljaka u Europskoj uniji. Jesu li u konačnici ti prosvjedi opravdani? Naši mediji baš i nisu nešto pretjerano prenosili sve te prosvjede seljaka koji su bili vrlo intenzivni, vrlo ozbiljni i moram istaknuti čisto radi svih naših proizvođača i gledatelja. Često su znali gledatelji komentirati, pogledajte te seljake, oni imaju vrhunske traktore, oni imaju ovo, oni imaju ono. Kada sam ja pogledao snimke prosvjeda u Europi, ja sam se šokirao kakvu tek oni poljoprivrednu mehanizaciju imaju. Mislite li da je nužno da se i u konačnici taj sastav ljudi oko poljoprivrednika na razini Europske unije, to je savjetnika u poljoprivredi, malo možda izmijeni? Jer očito da na razini Europe i nema dovoljno sluha prema poljoprivrednicima. Ali gledati one slike iz Brisela, gledati one slike iz Francuske, iz Njemačke, je bilo uistinu onako wow. Pa da, dobrim dijelom ste u pravu ovo kad kažete percepcija, kad vidite kod nekog dobar traktor, a niko ne pita je li taj traktor na kredit, je li čovjek za taj traktor radi 365 dana ove godine i 366 dana za taj traktor, je li otplaćuje kredit, je li mirno spava u strahu da će prvog morati platiti ratu, dakle nije to baš tako. Težak je posao u poljoprivredi. Što se tiče prosvjeda na europskoj razini, ja bih rekao da su oni u dobrom dijelu opravdani. Naime, politika pojedinih zemalja s nacionalne razine se prelila i na parlament i Brisel, gdje su te zelene politike došle na ideju da uvode različita ograničenja poljoprivrednicima. One famozni CO2. Tako je. Pa da im uvode ograničenja da se 4% površine ne obrađuje, da se svake godine. Dakle, to su te zelene politike koje su poljoprivrednicima, dakle, prvo ih dijelom ograničili u proizvodnji. Zelene politike su im dijelom nametnule neke obveze vezano za određena izvješća, za geotagirane fotografije. Dakle, dosta toga nije opravdano i poljoprivrednici su dobrim dijelom u pravu, jer i po europskim zemljama, pored tih administrativnih, dakle, i zapreka, i tamo je 23. bila poprilično loša godina i onda kad se još dogodilo to, ta ograničenja, različite zapreke, različite administrativne obveze, ljude to naprosto izvelo. Nadam se da nam neće nametnuti električne traktore, ali to ne mogu baš zamisliti. Dakle, evo, ja vjerujem da je i na razini Europske komisije i Europske unije
da su svjesni da određene nametanje određenih restrikcija poljoprivrednicima koji žive od svoje zemlje, sad mu vi zabranjujete da 4% ne obrađuje ili da je obvezan pisati izvješća koja nikad do sad nije pisao. Da mora posijati travu ili kako to nešto? Da, dakle, te zelene politike su dovele do toga i ljudi su poprilično s pravom izišli u prosvjede. Evo, sjetite se, u Hrvatskoj prosvjeda nije bilo od 2012. godine. Dakle, onda smo ušli u Evropsku uniju, onda se popravila i financijska situacija. Ove prosvjede od prošle godine za afričku svinjsku kugu niti ne bi nazvao nekakvim prosvjedima koji su bili vezano za poljoprivredu. Ono je isto bila politika, dakle čista politika, jer ste imali ljude, vođe prosvjeda koji nemaju veze s poljoprivredom, niti imaju, a pogotovo nemaju svinje ako nešto imaju s poljoprivredom. Tako da ja vjerujem da su ovi prosvjedi, naravno prosvjedi su bili dijelom i zbog nekontroliranog uvoza žitarica u odnosu na ove koridore solidarnosti prema Ukrajini, što im je omogućen izvoz žitarica. I to je bio dijelom, pogotovo je to bio razlog ovih istočnih zemalja, Češke, Poljske, Slovačke. To je kod njih bio veći razlog za prosvjede. Naši poljoprivrednici svakako da ne mogu ostati neokrznuti svim ovim mjerama. Upozoravali su i naši poljoprivrednici. Čak i prije prosvjeda u Europi smo imali sastanke s poljoprivrednom komorom. Dakle, poljoprivredna komora koji posljednjih 10-15 godina doista objedinjava sve sektore poljoprivrede. Danas je s poljoprivrednicima puno lakše komunicirati nego prije, kad ste sa svakim posebnim sektorom imali posebne odvojene razgovore, najave prosvjeda, što zbog mlijeka, što zbog ovo, što zbog onog. Danas poljoprivredna komora objedinjava praktički kompletnu poljoprivrednu proizvodnju, s njima smo u razgovorima kroz tih nekih 10 točaka. I kroz razne agencije imate također i edukacije, niza poljoprivrednika. Tako je, dakle, i edukacije i sve ono što nosi moderna poljoprivreda, ali ponavljam, ovo u kontaktu sa poljoprivrednom komorom, doista smo, dakle, sve ove teme koje su dovele do evropskih prosvjeda, sve te teme su i na stolu hrvatskih poljoprivrednika i Ministarstva poljoprivrede, gdje ih zajedno razmatramo, zajedno donosimo određene zaključke, zajedno ćemo donositi određene mjere kada su u pitanju sve ono što bi se trebalo, ja bih rekao, što se trebalo nametnuti. Ja vjerujem da su ovi prosvjedi u Europi, da će spriječiti te neke nakane kojima su... Da, ali niz je tu zapravo i apsurda, ali evo, možda i naši budući europarlamentarci mogu napraviti nešto i da radimo na tome da zaštitimo postojeće poljoprivredne proizvođače, ujedno i motiviramo sve one druge. Jer evo, na razini cijele Europske unije gotovo da ne postoji trgovački lanac gdje na policama ne možemo pronaći kineski češnjak. I zapravo ispada pod izlikom tržišne ekonomije, ok, sve super, ajde vi pokušajte iz Europe tako lagano i jednostavno nešto izvesti na police Kine, kao što oni jednostavno donose i kod nas svoje poljoprivredne proizvode. Mislim, zapravo, evo, po pitanju vašeg iskustva i niza razgovora koje imate sa poljoprivrednim proizvođačima, što bi onda Europska unija trebala napraviti da zaštiti naše proizvođače i naše proizvode? Pa da, dakle, kad pričamo o Hrvatskoj unutar Europske unije, mi smo otprilike 1% poljoprivredne proizvodnje u Europskoj uniji. Otprilike 1%. Preko 1% možda imamo 2-3 proizvoda. Sve drugo je, dakle, mi smo mala poljoprivreda, mi smo mala zemlja, pa time i mala poljoprivreda. I ono što je cilj naših politika i poljoprivrednih proizvođača, da smo nekakav butik sa većom kvalitetom proizvoda s većom dodanom vrijednošću. Mi danas imamo 47 proizvoda zaštićenih, proizvoda sa geografskim porijeklom i proizvoda izvornosti. Mi smo 6. ili 7. zemlja na toj rang listi zaštićenih proizvoda. Sjetite se prije ulaska u Europsku uniju određenih strahova prema poljoprivredi kad je u pitanju ulazak u Europsku uniju. Nećemo smjeti ovo, nećemo smjeti ono. Zaštićeni proizvodi, to je bila poprilično nepoznanica tada. Kažem, mi smo evo nakon 10 godina članstva imamo 47 proizvoda koji su zaštićeni na razini Europske unije. Kina je jedno ogromno tržište. Kad ste spomenuli češnjak, dobar primjer. Evropska unija je malo tržište i za Kinu. Dakle, to je ovo Kina, Evropska unija, Hrvatska, Evropska unija. Dakle, naprosto vi danas te neke trendove ne možete niti spriječiti, niti na bilo koji način onemogućiti. Ono što naš odgovor može biti na takve stvari su visoko kvalitetni proizvodi i proizvodi koji su zdravstveno sigurni. To su dva parametra
kojima potrošač, jer u konačnici potrošač odlučuje hoće li se uvoziti. Potrošač, ako će nešto kupovati, to će se i uvoziti. Imate takvih primjera, imate određenih, znam, evo, ja bih sad mogao nabrajati neke proizvode koji su se uvozili, ali potrošač ih nije prepoznao, potrošač ih nije kupio i to je rizik. Znači, opet se vraćamo na ključ svega, a to je potrošač. Gospodin potrošač je regulator tržišta i kad su u pitanju i cijene i kad je u pitanju uvozna roba, kad je u pitanju domaća roba, kad je u pitanju kvalitetna roba, nekvalitetna roba, potrošač je taj koji odlučuje i regulira tržište. Ali evo, pošto se i približavamo kraju naše večerašnje emisije, jeste li vi kao državni tajnik zadovoljni komunikacijom između ministarstava? Jer da bi sve funkcioniralo kako treba funkcionirati, mora postojati i postoji komunikacija između ministarstava. I po pitanju pripreme, provedbe razno raznih projekata, a i u konačnici kada dođemo i do zakona. Da, apsolutno. Dakle, ja vođen iskustvom sam. Ajde, recimo, više izbornih ciklusa, više vlada, više premijera. Doista je ovaj mandat bio na izuzetno visokoj razini kad je u pitanju komunikacija, kad je u pitanju suradnja ministarstava, kad su u pitanju neki zajednički projekti. Doista se radi na, pogotovo mogu svjedočiti za poljoprivredu, dakle, na različite načine se ostvaruje suradnja na terenu, na različite načine se donose određeni programi, pogotovo dakle i u ruralnim područjima gdje su uključena neka druga ministarstva, kao što je recimo Ministarstvo regionalnog razvoja ili neka druga ministarstva, doista je ta suradnja vrlo uspješna. A kada smo i kod komunikacije, kako vi ocjenjujete komunikaciju između predsjednika Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Republike Hrvatske? Znači, Plenković, Milanović, imate dugogodišnje iskustvo, bili ste i savjetnik u uredu predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, bili ste i glasnogovornik i premijerima Republike Hrvatske i ministrima itd. Znači, uistinu, evo, kada bih i nekoga birao koga ću to pitati, a sa ovakvim iskustvom poput vas, teško da bih još pronašao toliko ljudi. Pa evo, kako na to gledate? Pa evo, i sami ste prepoznali tu temu koja je doista, mislim, vrlo ju je teško komentirati. Ja vjerujem da i naši gledatelji svih ovih godina su imali različite, rekao bih, predsjednike različitih političkih opcija i neki put vam se to više sviđa, neki put manje. Ali ovakvog predsjednika još nismo imali. Dakle, predsjednik koji je, dakle, postavio izuzetno nisko granicu komunikacije. Dakle, u smislu, kad samo poslušate kakve riječi on koristi, dakle, jedan predsjednik koji nema apsolutno ovlasti, znamo da su predsjedničke ovlasti vrlo skučene, pogotovo ovlasti savjetnika, ovo je do sad doista neviđeno, dakle, na ovakav način izravno se svrsta. Zamislite kakva bi paljba bila da je gospođa Grabar-Kitarović na ovakav način se postavljala prema tadašnjoj vlasti ili oporbi, svejedno. Dakle, doista niska razina komunikacije. Ta niska razina komunikacije se, nažalost, prenijela i u Sabor. Dakle, izravno svojim svrstavanjem na stranu oporbe na neki način im je dao placet da se vode njegovim primjerom, da koriste njegov rječnik. Dakle, evo, doista ovakvu razinu komunikacije nismo nikad imali u javnom prostoru, u političkom prostoru. Jesu li neki iz medija zapravo zaslužni za to? Spomenuli smo i Kolindu Grabar-Kitarović, da je bivša predsjednica Republike Hrvatske išla komunicirati ovako. Bili i mediji davali toliki značaj takvoj komunikaciji kakav daju u konačnici gospodinu Milanoviću? Teško je sad, to je sad već hipotetsko pitanje, ali mogu samo zamisliti što bi se dogodilo, dakle, na kakav stup srama bi bila izvrgnuta da je koristila ovakve riječi. Ona je u nekoliko puta spomenula neke stvari što su novinari na neki način ismijavali, dakle, nikad nijednu grubu riječ prema nikome, niti, dakle, obnašale svoju dužnost nesvrstavanjem u tom smislu, jer predsjednik države nije član niti jedne stranke, ali kažem, ovih 4,5 godine gotovo je doista do sad nezabilježeno. Mislim da je moguće da netko, evo, i da dođemo i do predsjedničkih izbora koji nam dolaze nakon europskih, navodno, ili u 11. ili u 12. mjesecu će biti predsjednički izbori, da će se pojaviti kandidat ili kandidatkinja koji bi eventualno mogli ugroziti
politički opstanak Zorana Milanovića na mjestu predsjednika Republike Hrvatske? Pa to ćemo vidjeti kroz ovaj period kad nam prođu sad dakle, parlamentarni izbori, pa 9. lipnja izbori za Europski parlament. E onda će se intenzivirati i kampanja za predsjedničke izbore, koji zadnjih nekoliko ciklusa obično budu treća nedjelja u 12. mjesecu, dakle neposredno pred Božić su već u nekoliko ciklusa bili. Ja vjerujem da će doći do promjene i tog dijela politike u Hrvatskoj, da ćemo se, kad je predsjednik u pitanju, vratiti u neku normalu. Ali ipak da ne završimo s tim, možda bi bilo dobro i završiti sa nekakvom porukom i poticajem za sve one mlade ljude, posebno koji smatraju da ne postoji život u Hrvatskoj samo u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Osijeku i Zadru, nego i postoji u nizu manjih gradova, u nizu manjih sredina. Što oni trebaju učiniti u periodu, možda i da se vrate nekakvom svom korijenju i pokrenu nekakvu proizvodnju, naprave svoje maslinike, naprave svoje voćnjake. Jednostavno, kako bi neki rekli, a pošto nas prati cijele Hrvatske, vrati dite materi. Da, da, to ste dobro rekli. Evo, na sreću, dakle, evo, odlazeći u mnoge krajeve, i taj trend povratka iz inozemstva je prisutan. Evo i po nekim slavonskim općinama, znam i po Dalmaciji, dakle ljudi se ipak vraćaju i dio ljudi koji se vrati upravo vidi perspektivu u poljoprivredi. Jasno da svaki početak je težak, ako je to doista početak ili nastavak nečeg prekinutog izbivanjem iz Hrvatske. Mi ćemo sad krenuti s jednom mjerom potpore kupnje kuća za mlade poljoprivrednike. Dakle, jedan projekt o kome je možda još rano govoriti, ali on je prihvaćen, vlada ga je prihvatila i to će biti isto tako jedan od projekata potpore mladima za kupnju kuća na selima, dakle pogotovo onim koji se bave poljoprivredom. Možda bi uistinu o takvim stvarima i drugi mediji trebali više pisati, više govoriti. Biće prigode u nadolazećem periodu, konkretnije ovom, ali evo recimo jedna od mjera, pored svih ovih poticajnih mjera za mlade poljoprivrednike, pored svega onoga što se potiče kroz poljoprivredu kao poduzetništvo, a kojom upravlja mladi čovjek. Evo, zahvaljujem se na vašem večerašnjem gostovanju. Poštovani dragi gledateljice i gledatelji, poštovani gledatelji Radio Televizije Herceg Bosne i Osječke televizije, hvala vam što ste i večeras bili s nama. Ugodan vam ostatak večeri i laku noć. Hvala lijepo.